Duga je povijest interakcija naroda Slavonije i Bosne, točnije s područja nekadašnjeg Panonskog mora, te sjeverne i centralne Bosne. O ovoj temi na jednom mjestu raspravljali su stručnjaci s područja povijesti iz Njemačke, Turske, Mađarske, Srbije, Bosne i Hercegovine te Hrvatske na Međunarodnom znanstvenom skupu u organizaciji Hrvatskog instituta za povijest, podružnice za povijest Slavonije, Srijema i Baranje. To je činjenica da dolaze znanstvenici sa raznih strana koji imaju različita istraživačka iskustva, doprinosi boljem razumijevanju teme, boljem produbljivanju tematike o kojoj će biti riječ. Važno je prvo jer se i radi o tematici koja zahvaća više zemalja, znači već iz tog aspekta je dobro uključiti znanstvenike koji dolaze s različitih područja, a i to povećava opće vidljivost tog skupa u međunarodnoj zajednici, međunarodnoj znanstvenoj zajednici. Konferencija je to od regionalne, ali i makroregionalne važnosti, istaknuto je. Ovakvo interdisciplinarno istraživanje daje bolji uvid u različite tematike povijesnih razdoblja od kasnog srednjeg vijeka pa sve do kraja 20. stoljeća. Taj jedan moment će biti izuzetno značajan da damo različite aspekte tih odnosa. Ja se konkretno bavim tim religijskim prožimanjima u srednjem i u ranom novom veku, tako da mislim da je veoma značajno što smo se sakupili iz niza zemalja da damo svako svoj pogled, ne samo historiografski, nego i kroz izvore i kroz zapravo domete istraživanja na svim našim naučnim ustanovama u svim zemljama učesnicama. Kolika je važnost međunarodnog skupa govori i sama činjenica da se na prostorima Slavonije i Baranje prelamaju politički, gospodarski i kulturološki aspekti značajni za srednju i jugoistočnu Europu. Kao takvi, obilježeni su imperijalnom prisutnošću, kažu stručnjaci. Mi ovdje stojimo nekoliko stotina metara ili čak manje udaljeni od višestoljetne imperijalne carske granice, čak i granice civilizacija, i mislim dakle da je i ovakav regionalan projekt ima i neko šire, pa čak i međunarodno značenje. I u svakom slučaju on zanima znanstvenike iz svijeta. Ovo je jedan izuzetno zanimljiv očigledno međunarodni naučni skup koji obećava niz novih aspekata u proučavanju, ne samo odnosa Slavonije i Bosne, odnosno pre svega Severne Bosne, kako je i postavka, da kažemo, celog ovog projekta koji su kolege organizovale, već jedan širi kontekst. Predavanja su podijeljena na povijesna razdoblja od 15. do 20. stoljeća, a u gotovo svakom od njih naglasak je stavljen na rijeku Savu, prirodnu granicu između Slavonije i Bosne. Upravo je rijeka Sava prostor ranije spomenutih prelamanja i prožimanja. Preko nje postoje vrlo različiti prometi, tako recimo od gospodarskih do ljudi. Naprimjer, kažem, u razdoblju kojem se ja bavim imamo velike migracije stanovništva koje dolazi iz krajeva koji potpadnu pod Osmanlije na naš teritorij, pa onda tu djeluje. S jedne strane predstavljaju jednu zapreku koja odvaja neke prostore, a s druge strane opet omogućuju i promet i po rijeci i preko rijeke i povezuju prostore. Zato je jedan od zaključaka znanstvenog skupa kako u budućnosti rijeka Sava ne bi trebala biti prepreka, nego poveznica političkih, kulturoloških, gospodarskih, ali prije svega društvenih aspekata.